Danas vas vodimo na Kalnik, mjesto koje nas je oduševilo odmah pri dolasku, već s prvim pogledom na stari grad Kalnik. Stari grad nalazi se odmah kraj planinarskog doma gdje smo se parkirali. Riječ je o srednjovjekovnoj utvrdi koja se prvi put spominje još 1243. godine u vrijeme kralja Bela IV. Sama građevina izgleda moćno i danas. Šetnja kroz ostatke starog grada ima poseban osjećaj, kao da se zakoračio ravno u povijest. Uz Kalnik se vežu i brojne legende, a najpoznatija je ona o Barbari Celjskoj, poznatoj kao Crnoj kraljici. Prema legendi bila je okrutna i pohlepna, zavodila je plemiće, uzimala im zlato i bacala ih u provaliju. Priča kaže da je svoje blago skrivala na Kalniku, a kad je protjerana, zlato je ostalo i navodno ga i danas čuvaju zmije. Upravo u stari grad veže se i legenda o šljivarima koju je opisao i August Šenoa. Prema priči, tijekom provale Mongola 1241. godine, lokalni su ljudi noću hranili branitelje šljivama i tako im pomogli da izdrže opsadu, zbog čega ih je kralj kasnije nagradio plemstvom. I ako smo mogli cijeli dan lutati starim gradom, naš cilj bio je vrh Vranilac. Do njega smo išli poučnom stazom, a trebalo nam je oko 2 sata. Veći dio puta prolazi kroz predivnu šumu, dok je sam završni uspon malo zahtjevniji, ali ništa strašno, taman za razbuditi tijelo. Na samom Kalniku već smo imali osjećaj visine, ali Vranilac nas je dodatno oduševio. Sa svojih 643 metra nadmorske visine pruža se pogled sa svih strana, priroda, mir i osjećaj slobode. Gore smo se zadržali, upili prizori i prije mraka se vratili nazad. Planinarski dom radi od petka do nedjelje, pa se tamo može nešto pojesti i popiti. I mi smo sjeli malo odmoriti i napuniti baterije prije povratka kući. Ako još razmišljate gdje za vikend, Kalnik je pun pogodak za jednodnevni izlet. A mi se vidimo u sljedećoj minuti za van.